Sve je spremno za trail running utrku Učka Trail 2018. 355 natjecatelja iz 18 država moći će u subotu 8. rujna birati među tri atraktivne staze. 16, 31 i 42 km za svakog po nešto. Naziv zove se Perun, to je ova najkraća, Blue je 31 i Green je 42. Znači, ovisno o fizičkim sposobnostima i željama i mogućnostima, natjecatelji odabiru koju stazu će proći. Idejni začetnik ove utrke, koja je nastala prije 6 godina, je društvo sportske rekreacije Ed Natura. Cilj je bio spojiti more i Učku. Učka Trail je postao već brand, jako puno ljudi zna za utrku, jako puno stranih natjecatelja zna za utrku, pogotovo susjedne Slovenaca i Italijana, koji zapravo čine više od 50% natjecatelja. Krenuli smo sa pričom da prezentiramo, u biti da spojimo Učku sa morem, i zato je ova parola koja prati Učku je Green and Blue Mountain and Sea. Trčat će i načelnik općine Moščenička Draga, i to utrku Perun 16 km. Volim istaknuti Učka Trail kao jednu od najuspješnijih manifestacije i brojčano, pa i koja ima u biti taj internacionalni međunarodni karakter. A naravno da su dobro došli sve zemlje svijeta. Učka Trail nije samo utrka, već jedinstveno iskustvo i putovanje kroz Učku, poručili su organizatori. Start svih utrka je u subotu u 9 sati ujutro s mula u Moščeničkoj Dragi.